5 minuta nije rasprava. Ima, ja sam vam protumačio. Opet ne znate, Boga mu, pošto ja sam vam protumačio, gospodine Vijeće. Pobeda je rastumačio. Moram stajnice, ja rastumačio, odeš u dvaru, protiv kaznu prijavu. Podnesite kaznu prijavu. Dakle, tajnice, rastumačite koliko je na pravu. Ma, nema, vi ne znate, molim vas, tajnice, dođete. Utvrđujemo dnevni red sada. Sada utvrđujemo dnevni red. Onda ovako, da nastavim. Da dođe ta točka koja je prihvatila, onda ćete 5 minuta. Dobro, stopan, ja još 2,5 minuta. Evo ovako, i prozivam. Pored te korupcije, od svih, prvo da počnemo od nas, pa onda sve u upravi. Upravi. Sukladno poslovniku, dajem vam opomenu, molim vas, dajte mi. Dajte, nemojte se sramotiti. Dajte mi, gospodine Vijeće, kako će se zvati nadopuna dnevnog reda i obrazložite što će. Korupcija u gradskoj upravi, u gradskom vijeću i u gradu Šibeniku. I obrazloženje. I tražen od vas odgovornost i tajnice. Jedan od vijećnika koji je izvorno slučaj sa nezavisne liste Ivana Nikića, udrio je pečat i napisao da je ušao na sa nezavisne liste Dragutina Borisa, dobije naknadu, vijećničku naknadu, 3 mjeseca, 5 tisuća kuna, a ovdje piše u zakonu, ukoliko je ne koristi za rad te nezavisne liste, da treba biti kažnjen 50 do 500 tisuća kuna. Ja ga ovdje sad prijavljujem i molim pročelnicu financija, imate uvid gdje se trošu sredstva koja su dobijena za rad nezavisne liste, jer me moji sa liste 25 njih 15 pita, mi smo financirali listu, uplatili. Gospodine Vijeće, to ostavite za raspravu, ako vaša točka bude uvrštena u dnevni red. Još jedno posljednje upozorenje, molim vas. Ako vaša točka dnevnog reda bude uvrštena, ako vaša točka bude uvrštena u dnevni red, vi ćete tu raspravu voditi vezano. Gospodine, oduzimam vam riječ, gospodine Vijećniče, riskirate da vas ponovo odam iz sjednice. Ne, ja sam... Milicioneri bili smo. Vrlo smo smireni, a... Dakle, razumili smo se, gospodine Vijećniče, dakle, gospodin Vijećnik Ivan Mirić predložio je, dakle, kao dopunu točke dnevnog reda, korupcija u gradskom vijeću i gradu Šibeniku, prije nego dam dalje predloge za dopunu.